Slavonka Dorotea završila je poljoprivredni fakultet, no umjesto u Slavonskim poljima budućnost je pronašla u uzgoju mandarina. Za sve je kriva ljubav jer se Dorotea udala u obitelj koje je uzgoj mandarina bio već poznati teren. Mi smo OPG koji već 4 godine uzgaja mandarine. Počeli smo tradicijski kad sam se udala, preselila u Metković. Nešto smo mandarina malo naslijedili i onda je počela ta, pokazali smo u biti da želimo to raditi. Nakon toga smo kupili sam svoj nasad mandarina. Imamo 80 mandarina, to su stare mandarine, velikih krošnji, 12 limuna i cijelo vrijeme u biti još pomlađujemo nasad, tako da donosimo i nove sorte, nove vrste koje su još uvijek male, ali evo, njegujemo ih tako da s godinama radujemo se i novim plodovima, novim citrusima na našem nasadu. Koliko je zahtjevna uzgoj zapravo mandarina? Mi ovdje u Slavoniji vidimo samo taj finalni proizvod, pa uvijek gledamo to kroz neku cijenu, ali ne znamo zapravo koliko truda stoji iza tog uzgoja. Najveći posao biti odrađuje muški dio kroz košnju, jer mi u svom uzgoju ne koristimo ništa od herbicida, radimo mehaničku obradu tla, znači imamo košnje sigurno jedno 12 puta, 13 godišnje, imamo rezidbu, imamo kidanje, odnosno rezanje divljake, divljih izbojaka na mandarinama, a mandarina mora se oko nje brinuti u biti kao oko živom biću, jer ovo ništa ne bi vidjeli da mi u biti ne vodimo brigu o njima. Zahtjevno je, puno truda treba uložiti, ali u biti kad to voliš onda nije problem. Kad sam upisala fakultet, profesor je pitao s čime se vaši roditelji bave. Moji roditelji nisu u poljoprivredi, nisam imala zemlje ni u Pitaru, u Kaliću u biti, ali evo, zaljubila sam se, ljubav me odvezla u Metković i kad sam završila svoj fakultet, onda sam tek shvatila u biti, kad sam upoznala muža sadašnjeg, da je to sve bilo s nekim razlogom. Onda je moj fakultet došao do izražaja i možda smo se baš i zato odlučili nastaviti tu obiteljsku tradiciju koju obitelj Nikolić je vodila. Josip iz Vladimirevaca odmah nakon diplome na Fazosu bacio se na posao i na terenu je primijenio sve što je naučio. Svoj poslovni put započeo uzgojem povrća na 1 hektaru zemljišta. Batat, krumpir i češnjak dio su proizvodnje koju je sada podigao na višu razinu i krenuo u finalizaciju. Dobili smo neko teorijsko znanje na fakultetu što smo u praksi mogli primijeniti, neka nova saznanja, nove tehnologije, ali dosta toga smo i naučili kroz sam rad, ali u principu jako puno nam je pomoglo školovanje na fakultetu, prvenstveno zbog tih novih tehnologija, dosta novih sredstava ekoloških i tako dalje. Sami ste rekli proizvodite dakle povrće, batat, no kao što ste napomenuli ove godine odlučili ste se krenuti na neki način u taj korak ekstra, preradu, u finalizaciju. Da. Kažu da je to uvijek potrebno kako bi se ostvario taj dobit, no s druge strane to je puno više truda. Koliko je to vama možda bilo komplicirano ili nezahtjevno u odnosu na ostalu proizvodnju koju ste pokrenuli 2017. Pa najjednostavnije nam je proizvest ovako primarni proizvod. Prerada je dosta, pošto smo mi još mali, dosta je tog ručnog rada. I pa dosta ima tu posla i svega, ali mislim da u tom smjeru ćemo ići dalje zato što mi za sirovinu dobijemo, ne znam, 1-2 kune po kilogramu, a dok možemo recimo 10 kuna za prerađevinu dobiti. Tako da u biti u tom smjeru planiramo ići dalje. Supružnici Lisjak u Osijek su stigli iz Međimurja, u kojemu po strogim ekoprincipima uzgajaju borovnice još od 2011. Trenutno na 1 hektaru imaju 3500 grmova s godišnjim urodom od oko 4 tone. Imamo pekmeze sa šećerom, bez šećera, slatko ljute umake, preljeve sa čokoladom u borovnicama, sirup od lavande i borovnica i liker, džin i pivo od borovnica. Sad ni manje ni više džin sa hrvatskim potpisom. Evo, jeste li se već uspjeli možda na neki način pozicionirati na tom tržištu? Kako to da ste se odlučili na tu baš isto finalizaciju? Pa rade za nas inače džin, mi ne proizvodimo, ali od naših borovnicama rade za nas i onda mi otkupljujemo džin. Jako dobro se pokazao, odličan je, ima tu voćnu notu u sebi i super je. Inače, borovnica znamo za uzgoj da jedno ju je uzgojiti, a onda kad ju treba brati, to je jedan mukotrpan posao, no vi ste se odlučili otići korak dalje u tu finalizaciju, zbog čega? Pa ima posla s njom, da. Ima i u uzgoju i u branju. A sve što ne može, mislim, prodajemo prvo svjež proizvod, a onda drugu klasu prerađujemo, da ne bacamo. Znači, niti jedna bobica se ne baca kod nas. Sve se iskoristi da se proda.
Na trećem sajmu OPG-a predstavila se i Slavonka Ljiljana, koja već godinama prilagođava svoju proizvodnju potrebama tržišta, no i sve izazovnim vremenskim prilikama. Ja sam sadila rajčicu, ja sam imala oko 60 sorti rajčice. Ona je još zahtjevnija od paprike. Ja nemam puno zemlje, onda sam morala nešto što je zgodnije, što mislim ne treba velika količina. Sad vidimo ovdje kod vas paprika doslovce svih oblika i svih boja. Koliko vrsta imate i zbog čega ta raznolikost? Pa oko 30 vrsta. Raznolikost zato po ljutini. Po ljutini imamo najljuče na svijetu, karoline, pa one blaže, ove voćne arome, pa čili papričice. Tako. Vidimo, osim paprika, imate, odlučili ste se korak dalje u ovu finalizaciju. Kako to i kako vam ide to? Da li se isplati ta finalizacija proizvoda u konačnici? Pa isplati se. Ako imaš svoje, isplati se. Isplati se. Ono što se ne proda, prodajem na tržnici. Što se ne proda, to obradim. Da se ne baca, jasno. Evo, što nudite sve od tih finalnih proizvoda? Vidimo ovdje ajvar. Što osim toga? Pa imam ajvar i imam ljuti slavonac. To je od ovih ekstremno ljutih paprika, dodatak za fiš čorbanac i uz biti svako jelo ko voli ljuto. Dobro, od čega se gradi, od čega je sazdan taj vaš ljuti slavonac? Pa od tih paprika, ekstremno ljutih, onda suhe paprike koju smo prethodne godine osušili, to stavljamo i nešto malo rajčice. U suradnji sa studentskim zborom FAZOS-a i alumni udrugom bivših studenata i prijatelja, Fakultet agrobiotehničkih znanosti Osijek i ove godine organizirao sajam obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, sadašnjih i bivših studenata. On je jesenski, i to je jesenski sajam obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. U njega smo uključili sve naše alumnije, bivše studente našeg fakulteta, naše poljoprivredne proizvođače, a također i naše djelatnike koji evo u svojim slobodnim aktivnostima uspijevaju na neki način i baviti se samom poljoprivredom. To je jedna prilika da svi skupa zajedno obiđemo štandove, vidimo i kupimo pojedine proizvode od naših vrijednih poljoprivrednih proizvođača. Evo ono što je specifičnost ovog našeg trećeg sajma, da smo u sklopu njega organizirali jednu humanitarnu akciju u kojoj će biti znači skupljanje donacija, odnosno hrane. Znači posjetitelji će moći kupiti nešto od naših OPG-ovaca i to će moći donirati znači za socijalnu samoposlugu, znači za Rijeku Ljubav. U Osijeku. Treći smo puta zajedno na našem fakultetu agrobiotehničkih znanosti i kao grad svake godine dajemo podršku općenito za sve aktivnosti koje provodi Fakultet agrobiotehničkih znanosti, pa tako i sajam obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Ovo je jedna lijepa priča, zaokružena priča gdje su bivši studenti fakulteta sva svoja znanja i vještine koje su stekli studirajući pretvorili u svoj posao, u svoju privatnu poslovnu priču od koje žive i dalje dijele sva znanja i vještine koje su stekli. Ovaj sajam ću svakako iskoristiti, pozvati sve izlagače koji su danas došli na sajam, izložiti ono što rade, ono što proizvode i pozvati ih da se odazovu u studenom na javni poziv grada Osijeka u smjeru potpora poljoprivrednicima na području grada Osijeka, kojih je 1583 obiteljska poljoprivredna gospodarstva na području grada Osijeka, koji, iako se možda na prvu ne čini kao za grad urbanu cjelinu, poljoprivreda u gradu Osijeku je kao sektor na drugom mjestu po izvozu, dakle negdje ukupno oko 18% u udjelu ukupnog izvoza, a kada je riječ o ukupnim prihodima, poljoprivreda je na trećem mjestu. Poziv za, naravno, javljanje na naš javni poziv potpora poljoprivrednicima, gdje ćemo podupirati proces kontrole plodnosti tla, plasteničku proizvodnju, organizaciju stručnih skupova, preradu poljoprivrednih proizvoda, zatim promociju, nastup na sajmovima i sam PR i marketing obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Studenti Fakulteta agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka bacaju se na posao još za vrijeme studiranja, a nakon diplome postaju uspješni poljoprivrednici poduzetnici. Dokazalo je to i treće izdanje sajma obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, a 40 izlagača pokazalo je svo bogatstvo, no inovativnost domaće poljoprivredne proizvodnje.